Vijesti u aplikaciji M-upravitelj namijenjene su informiranju svakog pojedinačnog djelatnika koji koristi sustav upravljanja zgradama. Da ste dobili vijest, biti ćete obaviješteni putem sistemske obavijesti upozorenja vašeg mobitela. Dovoljno je pritisnuti na obavijest o vijesti i istu možete odmah pročitati. Također, prilikom otvaranja aplikacije M-upravitelj, uz ikonu vijesti primijetit ćete broj vijesti koje ste dobili ukoliko ste propustili odmah po primitku pročitati. Pritiskom na tipku vijesti otvara se ekran sa svim zaprimljenim vijestima. Nepročitana vijest ima oznaku u vidu plave točkice. Pritiskom na nepročitanu vijest otvorit će se sadržaj vijesti koji zatim možete pročitati. Ukoliko želite ponovo pročitati neku od prethodno zaprimljenih vijesti, dovoljno je da je označite i pritisnete tipkom u donjem desnom dijelu ekrana.